Ponovo smo kod Bosiljke. Prije nekoliko mjeseci smo joj uručili paket sa osnovnim životnim namirnicama. Danas nam je bilo jako teško, kada smo je vidjeli bosu bez obuće. S obzirom da je bilo kasno, a da u seoskim prodavnicama nema izbora, uspjeli smo da joj nađemo i kupimo opanke i uručimo prehrambene namirnice. Ubrzo ćemo je posjetiti i nabaviti adekvatnu obuću i odjeću, a i riješiti drva za zimu. Bosiljka živi u teškim uslovima, u kamp kućici koja je jednim dijelom produžena, koja nije izolovana i u kojoj je zimi jako hladno.